Nakon službenih imenovanja uslijedio je središnji ceremonijalni dio u Domu Hrvatske vojske u Splitskoj Lori posvećen obljetnici vojne akcije Zima 94 koja slavi četvrt stoljeća povodom koje su najistaknutiji pripadnici civilne i vojne vlasti održali prigodne govore. Jedan od njih je uključivao i video poruku same predsjednice. Najviše pozornosti je izazvao detaljan opis čitave akcije od strane zapovjednika i umirovljenog generala Ante Gotovine. Zima 94 je bila prva u nizu operacija koja nas je dovela do kraja rata. Ako pratimo, u početku smo se branili, stradavali i pokušali napraviti nešto dobro. I onda od našeg vrhovništva i glavnog stožera na čelu, jasno, sa vrhovnim zapovjednikom koji je predsjednik države, ministrom obrane i tada načelnikom glavnog stožera Jankom Bobetkom, krenuli smo u restrukturaciju, reorganizaciju naših oružanih snaga u jednu temeljitu obuku od najmlađeg vojnika do glavnog zapovjednika i tada u toj godini dana smo bili spremni, poslije operacije Maslenica, bili smo spremni krenuti u ono što nam je bila zadaća, a to je staviti točku na i završiti rat. Važnost ove akcije u kojoj je poginulo 29 vojnika je stvaranje obrambenog bedema za Dalmaciju i priprema terena za buduće akcije Bljesak, Oluja, Južni front kojim je Hrvatska konačno u potpunosti oslobođena. Pa sigurno to je ključna pobjeda u Domovinskom ratu. Zaista mi je drago da kroz institucije Hrvatske države, kroz Ministarstvo obrane, Hrvatsku vojsku, da smo danas okupili sve ratne zapovjednike na čelu sa generalom Gotovinom i u duhu zajedništva se prisjetili ove operacije. Jasno, najveća zahvalnost našim prijateljima koji su poginuli i ogromna zahvalnost našem strategu i prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franju Tuđmanu, zatim ministru obrane gospodinu Gojku Šušku, načelniku glavnog stožera generalu Bobetku. Trebalo je imati vizije i strategije u tom trenutku 11. mjesec 94. godine izvesti Hrvatsku vojsku na Dinaru. A na Dinari nikad u povijesti ratovanja nije ostao vojnik. Prema tome, to smo učinili i pobijedili smo. Osim što je iznenadila neprijatelja, uspješnost akcije se temeljila na nadljudskim naporima vojnika i zapovjednika koji su se borili sa svim prirodnim neprilikama na Dinari, gdje su 29 ljudi ostavili svoje živote. A vidite, evo dvije dimenzije. Jedna je ljudska, prije svega počast svim našim poginulim prijateljima, suborcima, zahvala onima koji su ranjeni i oni umrli, njihovim obiteljima. I naravno, lijepo je da smo se okupili u ovolikom broju danas ovdje u Splitu, svi sudionici ove zaista po mnogo čemu jedinstvene operacije. I drugo, vojnički rečeno, zaista je jedinstvena po mnogo čemu, prije svega po tome što je provedena na Dinari, na planini koja je u to doba u zimskim uvjetima vrlo teška, vrlo surova i trebalo je to izdržati. Ovakve manifestacije služe obnavljanju uspomena na ponosnu hrvatsku povijest i Domovinskog rata kao temelja današnje Hrvatske države, te je pokazatelj zajedništva i nacionalnog jedinstva utemeljenog u ratu i održanog do današnjih dana. Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje. Mi smo u 199. emisiji na prvoj crti obrane jedine domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati iznimno samo o velebnoj operaciji pobjedničke hrvatske vojske o Zime 94. A s nama je u studiju jedan dragi naš prijatelj, jedan od najzaslužnijih ljudi za velebnu pobjedu u oslobodilačkom domovinskom ratu. On je general bojnik Rahim Ademi. General, dobrovečer, poštovanje. Dobrodošli u studiju televizije Jadran, dobrodošli na prvu crtu. Znamo se već dugi niz godina i kažete vrba od 199, gledao sam barem 190. Dobrovečer, dragi prijatelj Vrba, dobro večer svim gledateljima vaše televizije. Drago mi je da ste me pozvali u vašu emisiju. Izuzetno cijenim vaš doprinos u toj emisiji jer ste vi jedina kuća medijska koji prenosi celokupno izbivanje u Domovinskog rata i da vodite računa o našim dragovoljcima, učesnicima u tijeku Domovinskog rata od 91. do 95. I o tome doprinesi veliki značaj u prikazivanje istine Domovinskog rata. Da, hvala generale. Ajmo odmah na početak osvrnuti se na ovaj kratak uvodni prilog, komentar. Nedavno smo bili zajedno u Lori,
na obilježavanju 25. obljetnice operacije Zima 94. Kako ste vi doživjeli? Mogu vam reći da izuzetno mi je teško reći, ali ta proslava Zime 94. koja se održala u Loru izuzetno me razočarala, jer ne znam iz kojih razloga i Ministarstvo obrane i glavni stožer koji su bili nosioci od te proslave Zime 94. jednostavno ne znam iz kojih razloga su skinuli celokupnu operativnu grupu Livno koja je bila mozak operacije u planiranje, vođenje, zapovedenje. U celokupnom trajanje operacije Zime, jer Zima nije trajala do 24.12.1994. nego je trajalo do 22.3.1995. godine, znači čitavo zimskom kalendarskom godinu. Ne staviti operativnu grupu, ne spomenuti opće, skinuti iz zemljovida, to je jedan zločin prema istinu Domovinskog rata i prema ovoj operaciji. Da, jer borite se da istina ne postane laž, a laž istina. To ste mi rekli nekoliko puta. To ću ja malo kasnije reći, jer ako nekome ne dobate se da sam ja bio tu zapovjednik operativne grupe Livno, koja je zapovedala se celokupnom operacijom Zima, onda ponižavaju se djelatnici, časnici, dočasnici, vojnici koji su bili pripadnici operativne grupe Livno direktno, a to su bili iskusni operativci i postrojbe koji uopće nisu se spomenuli, koji su dali celokupnu potporu operaciju Zima, a to su topničke raketne skupine, protivoklopna raketna skupina, logistika, satnija veze, ABEK, helikopterske postrojbe koje su dali potporu. Inženjerija, 40 inženjerska bojna koja uopće nije spomenuta, koja je bila čitavo vrijeme. I druge postrojbe. Znači, ukupno, jednostavno, neko je isključilo 600 vojnika koji su lavovski obavili svoj posao u tijeku operacije Zime. Jer ove druge postrojbe došli su, bili 10 dana, onda idu na odmor, pa opet dođu, pa idu po mjesec dana na odmor. Ali ove postrojbe koje sam malo pre nabrojio, one su bile neprekidno na prvoj crti operacije Zima 94. Zato izuzetno mi je krivo zašto, zbog kojih razloga su isključena operativna grupa Livno. Jer čovjeku kad skidaš glavu, on tijelo ne može funkcionirati. I u ovom slučaju operaciju Zime su skinuli glavu, skinuli su mozak i ona je operacija, jer niti jedna operacija ne može funkcionirati bez glave, bez mozga. I sem toga isto sam teško razočaran na film, dokumentarni film Zima 94, koja isto, ne znam iz kojih razloga, nije opće prikazan niti jedan vojnik, niti jedan djelatnik, niti nije prikazan ni jedan sekund zapovjedništvo operativne grupe Livna koja je vodila celokupnu operaciju, planirala, zapovedala, nego ispade da to vojska je išla u toj operaciju neorganizirano, bez glave, bez vođenje. Znači, operativna grupa Livno nije prihvaćena u tom filmu niti sekund. I to je tragedija. Jer su tu 600 vojnika koji su lavovski obavili svoj posao koji niko za njih nije vidio u tom filmu.
Da, ajmo mi generale pobjeći na vrijeme. Rekli ste mi da biste voljeli da pročitam pismo koje vam je napisao naš general Janko Bobetko u svojoj knjizi Sve moje bitke, a pismo je napisano posvećeno vama 11. studenoga 1996. godine, pa ako mi dozvolite, evo ja ću sad pročitati od početka do kraja što je Janko Bobetko napisao našem Rahimu Ademiju. Po mene je bilo izuzetno čast da mi ovaj general Bobetko napisao to pismo ili napisao svoje ručno. Da, evo, to je pismo ovdje, ekskluzivu imamo televizija 1 po prvi put, pa evo ja sad koristim prigodu da ga i pročitam. Iako nisi Hrvat, u povijesnom trenutku stao si čvrsto i odlučno na stranu hrvatskog naroda. Ne smije se zaboraviti tvoja povijesna uloga u obrani Šibenika, a sve ono ostalo što si radio kao časnik hrvatske vojske služilo je kao primjer svim ostalima. Nezaboravna je tvoja uloga u borbama na Livanskoj bojišnici, a posebno u pripremi i provedbi operacije na Dinari. Ono što je povijesna istina, svi hrvatski ratnici ili časnici kojima si zapovjedao ili sa tobom su surađivali, poštivali su te kao hrabrog i dosljednog čovjeka i časnika hrvatske vojske. Tvoje ime bit će upisano u povijest Hrvatske bez ikakvih dodataka, jer si kao pripadnik druge nacionalnosti u sudbonosnim trenucima stao na stranu hrvatskog naroda. Budi ponosan što si svoju povijesnu zadaću tako uvjerljivo i pošteno izvršio. General Janko Bobetko, ovo je tu pismo našeg Janka Bobetka. Evo generale, pročitali smo pismo, nema se što dodati. Mislim da je u ovih 5-6 rečenica sve sažeto. Hvala našem pokojnom generalu, hvala i vama. Ne piše se baš sa ovakvim stihovima svakome. Ajmo mi, generale, u zadnjih 20 minuta emisije taksativno samo, mogli bismo o zimi 94 pričati, 94 emisije, ajmo samo sjetiti se kako je to bilo na početku. Kad ste vi doznali da se sprema velebna operacija? Mogu vam reći da sam ja upućen od generala Gotovinu da pomožem oko operacije Cincar, načelniku glavnog stožera HVO Blaškiću, ja sam učestvovao u toj operaciji i poslije kad sam se vratio iz operacije Cincar, gdje je oslobođen Kupres. Da, 3. studenoga, ovo je samo nastavak. Ja kad sam se vratio, automatski mi je dao zadatak general Gotovina da idem u Livno na jedno izviđenje. Na jedno izviđenje, to je bio znači, odmah poslije završetka operacije Cincar 95. Ja, onda sam ja išao na jedno izviđenje sa jednim dijelom, načelnikom veze, načelnikom topništva. Išao sam na jedno izviđenje Livanjske bojišnice i popeli smo gore na Velikoj Golio, gdje se vidi celokupna linija bojišnice. Livno čak se vide i bila dobra vidljivost, vidjelo se i more sa te Velike Golije. I onda sam tu ja procijenio celokupno stanje i neprijatelje i naše snage i sve. Vratio sam u Splitu, u Zadar, tada je bio zapovjedništvo u Zadar i referirao general Gotovinu o stanju. I on poslije par dana rekao mene da ja izaberem časnike, one koje ja smatram da mogu izvršiti borbene zadatke i da idem na jedan sastanak u Livnu. Taj sastanak je bio u hotel Park. To je bio negdje tu možda 10. ili 13. 11. I na tom sastanak je bio pokojni ministar odbrane, načelnik glavnog stožera HVO, general Gotovina i drugi generali iz ovih zapovjedništva HVO i mi. I tu je povijesna odluka, ona istinita i prava, ministar odbrane Gojko Šušak ima najveće zasluge i on je dao zadatak da se nastavlja borbeno djelovanje posle operacije Zime i to prema pravcima Mala Golija, Velika Golija, Saretina, Maksar Vrh, znači taj dio prema Bosanskom Gravo i da se nastavljaju borbeno djelovanje prema masivu Dinare. Znači, to je taj prvi zadatak koji sam ja dobio
I posle tog sastanka mene general Gotovina rekao ti ostaješ u Livno, formiraš operativnu grupu u Livno i pripremaš za borbeno djelovanje. Da, operacija se vodila generale u dvije faze. Na početku je bilo jasno i velikih poteškoća. U prvom redu mislim na ekstremnu hladnoću, pa je onda bilo pitanje da li i kad krenuti sa operacijom, da li 28. da li 29. iznenaditi neprijatelja, pa onda probijanje putova. Tu ste već spomenuli veliku ulogu, odigrali su vaši prijatelji inženjerci. Da, to mogu reći ja malo posao, ali moramo sad, jako je bitno, ustroj operativne grupe Livno. Tu mogu isticati samo koji su bili ljudi mene bliski. To je bio načelnik veze Ribičić, operative Jukica, načelnik topništva Marko Rajčić, inženjerije Čikara Ivan, logistika Saša, pokojni Saša, zdravstvo doktor Struk, obveštajni odjel Suhi i Biočić i druge. Znači, sa ovim ljudima smo mi krenuli formiranje operativne grupe Livna i priprema za borbeno djelovanje. Morate znati da tada operativne grupe Livno na početku pripreme sve mi smo bili pod glavnom stožer HVO, što u javnost nikad to ne ističe, ali može se reći uvijek istina. Znači, početak djelovanja mi smo bili pod HVO-om. I onda sam ja pripremio, počeo odmah da prebacim topničke raketne skupine, protivokopne raketne skupine, inženjersko, 40 inženjersku bojnu satniju veze, protivokopnu raketnu skupinu gore, tamo je Morović isto bio, i tražio sam da u svoj operativnu grupu imam i zračne snage, helikoptere Mi-8. Koji u jedno MTB. Vrijeme nisu ni smjeli letjeti? Mi smo imali uvijek probleme u tijeku izvođenja operacije, jer NATO nam je zabranio, par puta je prijetio helikopterima da će ih rušiti, da se ih prizemlje. Naše pilote nekad su, da izvršavaju svoj borbeni zadatak, su isključili vezu sa F-16, obično F-16 su došli nisko i prijetili da će rušiti, da izvrše borbene zadatke, a to ćemo malo pričati, malo kasnije. Da, pobjeće nam vrijeme, generale. Ajmo spomenuti jedne ljude, oni se uvijek u navode znakove bune, kako nas nigdje nema, a rekli se da ih moramo spomenuti. To su vaši prijatelji koji su također tu bili po tim ekstremnim uvjetima, časnici, dočasnici nastavnog središta Sinj. To je istina. Mislim, ljudi se ovako nađu uvređeno, onda mene zove, što nisi nas spomenio. To su jedna borbena skupina iz nastavne središnjice Sina, koji je bio zapovjednik moj prijatelj Petričević. I oni su učestvovali, kasnije ću reći, učestvovali sa onom grupom 126. brigade kad su ubačeni prema Vještić gore. I znači, prvi udar jedna skupina je bila iz tog naslova središnjice. Jedna jako bitna stavka u cijeloj priči zime 94, već smo par puta to spomenuli, to je ta komunikacija. Trebalo je na Dinaru doći i probiti kilometre i kilometre putova, osigurati komunikaciju, dovoz topnika, tehnika, hrane, logistike i 4. i 7. gardijska brigada Riksu da u tim uvjetima se ne može ostati, ako se ne varam, to smo u pripremi emisije pričali, bez probijanja putova. Inženjer je odigrao jednu izuzetno veliku ulogu, stratešku ulogu. Jer u tom trenutku biti na visokim nadmorskim visinima, snijeg, temperature niske, mećave, i treba inženjerija probiti te putove da naše snage imaju mogućnost logističke potpore prvom čovjeku na prvoj crti, jer njima je bilo najteže. Oni treba biti tamo na temperaturu koja je bilo od minus 20 do stupnjeva i biti čitav noć, jedan dan, dva dana i do 15 dana,
I bez jake logistike, koje smo imali fantastične logistike, to ovaj zadaci ne bi sigurno ne bi se izvršili. Ali ja moram sad krenuti da vam u kratkim stvarima rečem ovaj tek operacije Zima 94, pa onda ćemo doći i do neke poteškoće koje su bili u cijeku operacije. Kad govorimo o pripremu operacije Zima, znači treba je pripremiti snage koje će izvršiti zadatak. I početak operacije izuzetno bilo je jako teško naći snage za napadne djelovanje. U tijeku pripreme, ja sam, kad sam planirao celokupno izvođenje operacije Zima 94, onda u jednom trenutku sam došao škrip sa ljudima na Dinaru, na Dinarski pravac. Imao sam ljude onda na ovaj drugi dio, gdje je trebao ići od Rujana, Čaprazlije, Polog, Dubin, Sajkovići, mene su falili 200 ljudi za napadno djelovanje. Ja uvijek to ističem, taj problem, jer to je bilo kraj 94. godine. Onda general Gotovina mene rekao, ide kod Blaškića, načite on 200 ljudi za napadno djelovanje. Ja sam išao kod Blaškića i onda kod njega tražio sam 200 ljudi, on mi je rekao, Ademi, ne mogu ti dati ni 20, da nema, na papiru ima, ali za borbeno djelovanje, za napadnje djelovanje nema. Zvao sam generalu Gotovinu i rekao, od onog dogovora sa Blaški nema ništa, i on mi je rekao da dođem u Split. Ja moram ispričati ovaj događaj, da znate da to je bilo jako teško, znači ljudi za napadnje djelovanje. I mi, to je bio 6 sati kad sam bio u Posušje, kod Blaškića, i onda negdje sam ja došao oko 8 sati na večer, našao sam se generalom Gotovinom kod njega u uredu Lori. I onda smo išli zajedno general Gotovini da nađem 200 ljudi za napadno djelovanje. Onda smo išli iz Zadra. Išli smo, nijedan zapovjednik nije nam uspio dati ljudi za napadno djelovanje. Išli smo opet na grupu Šibenik, isto. Išli smo po ovim potrebima prema jugu i prema Sinju također, ništa. Onda sam se setio ja da ovdje ima iznad vaše studije, bile su ljudi, borci od Markeske. Ja rekao general Gotovine, one nisu... 114. brigada i 9. bojna kosa u sastavu. One su se vodile, vodi se u 114. brigade. Onda su oni rekao sam general Gotovini da one nisu angažije nigde, i general Gotovina zvao Marku Skeju. Sad moram pričati u originalu da znate, Marku Skeju, tamo se javila tajnica od Marke Skeje, i onda rekao general, ona se javila i odmah vikla preko telefona za dom spremni. Da, to je bio njihov legitimni ratni pozdrav. Da, a general Gotovina je rekao, malo nabijem te na onu, kaže, daj mi zapojnika. I onda se javio Skejo i general Gotovina pita Skejo, jel imaš 200 ljudi? On je rekao, doslovno, nemam 200 ljudi, ali imam 127 vojnika. Mene general Gotovina kaže, jel to dovoljno? Kaže, bolje išta nego ništa. 127 nego nula. I onda rekao da će doći Ademir, s tobom se dogovorio, ja sam izišao od Škeje i on već sutra dan bio u operativnoj grupu Livno. Znači, to je priprema te snage za napadne djelovanje. Početak Zime, znači mi smo pod zapovjedništvom HVO, pod Blaškom, i onda se tada planiralo iz Blaškićeva, Sođar, planirali su 4 zime, Zima 1, je išlo prema Kujače, Zima 2 prema Prevoj Koričina, prema Glamoću, i Pravac 3 prema Čelebićima i Vrbica, a Pravac 4 je bio za naš operativna grupa Livno prema Čaprazlijama, prema Budubinu Sajkovića i prema gore prema na Dinarskom pravcu prema površine
Mali Veliki Sokolac, Troglav, znači to je bio taj dinarski pravac. I mi smo išli planirali tu operaciju. Prvi dan kad smo išli, to znači 29.11.1994. godine, onda tu je glavnu ulogu išao 126. brigada, gdje je ubacila je šest grupa i sedma ova iz nastavne središnjice, koji su i jedna grupa od 80 domarske pukovnije je ubačena na tom pravcu prema Malom i Velikom Sokolcu, prema Troglavu. Ti su borci iz 80 domarske pukovnije. Poslije ovih snaga dolaze uvođenje 4. gardijske brigade gore prema Maglaju, Vještić gora i prema Čelavom vrhu. U to isto vrijeme ubacuje se, ko niko ne priča, ne govore, i ATG vod vojne policije ovdje iz Splita. 72. bojna. 72. bojne vojne policije. Govorimo sve o lijevoj strani Limanskoga. U lijevoj strani, ja neću govoriti ništa o desnoj strani do jednog momenta, a to moment je najznačajniji za cijelu operaciju. Hajmo se još vratiti na samo ovu prvu fazu, taj početak. Znači taj počet, a Marko Skejo sa svojim borcima uspio je prebiti crtu na donji dio od Rujana prema Čapralazlijama, prema Polog, Dubinu i Sajković. Znači prvi je Skeje taj dio, jer samo je dao ja točan plan gdje će ići da ide ubacivati preko Dinare ljudima iza leđa gdje su bili položaj srpskih, tako napravio je jedan fenomenalni posao izvršio. Poslije te prve faze, onda ide druga faza dolje. 4. gardijska brigada iz Čapralazije prema Pologu Sajkovića uvode se 4. Jedna bojna sa oklopomenizirom satnijom u taj dio Pologa, taj dio prema Sajkovićima vode pokojni Matijaš, taj dio I sad mi posle stižemo. Kad su ove odradili 126. i 6. domarska pukovnija isto je ubačena tamo, da ne zaboravimo, onda sižemo liniju Velika divlja kuša, Ledena kosa, Čelav vr, Mali Veliki Troglav, do Poljanice i Sajkovićima. Znači, to je ta prva faza, jedan fenomenalni uspjeh opetene grupe Livno. Znači, to je ta prva faza. Za desnu stranu, one desna strana nisu bili pod našim zapovjedništvom, ali tamo su bili, moramo isticati, tamo je bilo Zdrug, specijalna snaga MUP-a, 20. diverzantski odred HVO, bila druga gardijska brigada HVO, poslije se uvela, i poslije dolaze i 3. gardijska brigada HVO. Znači, to su desne strane i nije ove snage za napadno djelovanje u tom desnom pravcu. Ili, što oni govore, to istočni dio Livanjske bojišnice. Ali mi Livanjsku bojišnicu smo tada dijelili u dva dijela po sredinu. Lijevo stranu vode opetena grupa Livno, a desnu stranu HVO. Da, evo samo za kraj ovog prvog dijela emisije, samo moram reći, znači, u toj fazi 6. na 7. 7. gardijska brigada preuzma crtu linije odbrane od Velike divlja kuše, Ledena kosa, Mali i Veliki Sokolac i dole Sajković. I oni, kad preuzme tu liniju, one su imali jedan strašan događaj u Divljakušu, tamo četnici i njihove snage su bili jako to, neko misli da to uopće ne realizira. To su bili jake snage, oni su napali 7. gardijsku brigadu i tada je bilo 5 mrtvih i od 7. gardijske brigade jedan nestao, ali heroj
Herojska borba 7. gardijskih brigada sutra dan 11. oni su vratili položaj na veliki Dubjakuša. I tada osobno sam ja bio na Maglaj, na Izem, kad je pokojni Korado vratio taj položaj. Evo generale, s ovim smo došli do kraja prve faze, došli smo i do kraja emisije. E tu samo moramo reći sad, snag za potporu. Mi ćemo generale, mi ćemo ovu emisiju po prvi put, jer nemamo baš prigodu svaki put imati čovjeka poput vas u studiju, mi ćemo po prvi put, evo od kada je 8 godina ove naše emisije, dijelit ćemo je u dvije emisije. Mi ćemo se sad pozdraviti. Mi ćemo zakazati novi sastanak za nekih 20 dana u 201. ili 202. emisiji. Sjedi na velika jubilarna ovdje proslava. Iza toga ćemo pričati o svim ovim stvarima koje smo još možda i preskočili od brzine vremenske. Pričat ćemo o drugoj fazi, o učincima, tko je sve sudjelovao, kako to je izgledao, dokaz ste vi ostali, pa ćemo se dotaknuti sve do pripreme Oluje. Sad ću vam zahvaliti na dolasku u studio. Mi se vidimo u drugom dijelu razgovora. Našima će gledateljima biti jako interesantno, jer ovo je stvarno ekskluziva. Hvala vam što ste večeras bili s nama, a u drugom dijelu pričamo u drugoj fazi o svim ovim stvarima koje sam napomenuo. Hvala i vama, jer ako ne nastavljamo, onda mi nismo napravili ništa, jer mi moramo dokazati i prezentirati istinu Domovinskog rata. Onda ćemo nastaviti sa drugom fazom. Tako je, u drugoj emisiji. Najbitniji moment kad dođe ministar odbrane. To ćemo ostaviti gledateljima, nećemo sve otkrivati, ostavit ćemo malo za u drugoj emisiji. Sad vam hvala što ste bili večeras s nama. Puno sreće, zdravlja i vidimo se u drugoj emisiji. Hvala i vama što ste me pozvali i pozdravljam sve vaše gledatelje. Onda ćemo se vidjeti i nastaviti u ovo istinitu priču. Točno. Evo, na kraju smo prvog dijela emisije operacija Zima 94. Bio je s nama Rahim Ademi, general bojnik pobjedničke Hrvatske vojske. Pozdrav domovinskog iseljenog Hrvatskog, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova. Uvijek i sve za Hrvatsku, našu jedinu i vječnu Hrvatsku, nikome ni za što. I na koncu, kao i uvijek, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, ma gdje god bili.